Dobro večer svima. Ja sam Karmen Meić, predsjednica Hrvatske zajednice Berlin i na našu inicijativu mi smo Hrvatsku nastavu Berlin zamolili da organiziraju male sportske igre. I to su vaša djeca rado prihvatila i nama je jako drago da ste vi roditelji došli večeras i da ste dio našeg jubileja 40 godina Hrvatske zajednice u Berlinu. Hrvatska zajednica Berlin slavi 40 godina svog postojanja i tom smo prilikom odlučili napraviti malu suradnju sa Hrvatskom nastavom Berlin koji uvijek tu uz nas i mi uz njih. I oni su napravili jedne male sportske igre gdje su učitelji djecu animirali na različite sportske aktivnosti. Tu je bilo košarke, trčanja, šaha, svega nešto. I oni su stvarno zaslužili medalje od Hrvatske zajednice Berlin. Gdje ćeš ljepše trenutka nego slaveći nešto, u stvari proslaviti sa djecom i njihovim roditeljima. I hvala vam najljepša što ste došli. Dragi roditelji, vi ste jedna mlada generacija koju mi upravo trebamo u našoj zajednici, pa nam se svakako priključite i češće.